razini, ali i na županijskoj, gradskoj i općinskoj razini. Dakle, HDZ je u političkom smislu daleko najutjecajnija stranka u Hrvatskoj. Imamo 75% županija, 45% gradova i općina. Stabilnu koaliciju na nacionalnoj razini u tom trokutu kojeg smo proformirali, koji ja smatram da je za pozicioniranje HDZ-a na desnom centru, partnerstvo sa nekoliko liberalnih stranaka, partnerstvo sa zastupnicima nacionalnih manjina, upravo najbolji model za napredak Hrvatske. Stranke s kojih pozicija nastupaju, što žele za Hrvatsku i kako se pozicioniraju, Gordon, to svakoga dana praktički vidi u Saboru, a mi to vidimo s aspekta vlade i vođenja stranke i mislim da su razlike ogromne. Dakle, mi tu moramo biti sasvim otvoreni. Današnji sastav Hrvatskog sabora je puno manje proevropski orijentiran nego onaj koji je to bio kad smo ulazili u Europsku uniju 2011. 12. ili 13. Današnji sastav Hrvatskog sabora je premalo refleksno reagirao podrškom Ukrajini u situaciji kada je ona žrtva ruske agresije. Dakle, umjesto da imamo konsenzus u sekundi 151 zastupnika, mi imamo oporbu koja praktički kalkulira sve dok 24. veljače nisu počele padati rakete po Kijevu i ruska vojska nije ušla na teritoriju Ukrajine. To nastojite riješiti sa velikim i sveobuhvatnim rješenjem, a to su bili naši paketi mjera od ukupno 26 milijardi kuna u proljeće i sada na jesen. U takvom kontekstu i u ovakvoj krizi uspjeti doći do cilja kao što su europodručje, kao što je Schengen, gledajući ukupno raspoloženje unutar Europske unije i svi izazove s kojima se suočava, je u ovom državničko-vanjsko-političkom smislu fascinantan uspjeh. To će se ovdje nastojati od naših protivnika minimizirati, prikazati kao da je nešto što je rutinski, kao da bi se to dogodilo i da nije politika naše vlade. E tu nastupate vi i tumačite, ne, to nije tako. Jer to je istina. Dakle, ništa se ne događa spontano, ništa se ne događa slučajno, niko nam ne daje nikakve poklone. Ove godine imali sabor, izborni sabor, izabrali smo i kompletirali vodstvo stranke, usvojili smo novi program, izmijenili smo statut, došao nam je novi čelnik Europske pučke stranke, Manfred Weber, došli su naši prijatelji Hrvati iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, iz Crne Gore. Pokazali smo da smo glavna politička snaga koja vodi računa i europskom pozicioniranju HDZ-a u okviru Europske pučke stranke, ali i brizi za Hrvate izvan Hrvatske, osobito nama susjednim zemljama. Političkim angažmanom. To vas molim, to govorim godinama već. Jako mi je bitno da se ne pretvorite u tehničare, tehnologe koji su jako dobri za realizirati neki projekt. To može raditi svako. Zato se ne treba biti politički angažiran. Može biti dobar službenik, dobar biznismen, dobar stručnjak, dobar konsultant, project manager, voditelj projekta. To je odlično ako znate, ali to nije bitno u politici. U politici je bitan stav, bitna je spremnost na duel, na polemiku, na zastupanje stajališta, zato i postoji, vidim da je gospodin Prusina dobio najveći aplauz jer on vama pomaže da se trenirate. Borba protiv korupcije podrazumijeva neovisnost DORH-a. Borba protiv korupcije podrazumijeva neovisnost i samostalnost u radu policije. Borba protiv korupcije podrazumijeva da izvršna vlast nema uvida u tajne izvide. To je borba protiv korupcije, to znači da vlast ne poklapa tijelo progona i kaže ovo da, ovo ne, recite malo što radite pa ćemo napraviti neku trijažu. Toga nema, zato rezultata ima. Da li bi bilo tako? Ne znam. Tomislav Karaula,